zapla. Dakle, jučer je Državno sudbeno vijeće imalo elektronsku sjednicu na kojoj je odobrilo zahtjev USKOK-a i Državnog odvjetništva za skidanje imuniteta sucu Vekiću i temeljem onoga što smo dobili kao zahtjev, odobreno je skidanje imuniteta i danas se po tome postupa. Kako će ići dalje postupak, stvar je dalje suda i tužitelja šta će dokazati u postupku. Dakle, ne, pa mislim da dokument nema oznaku tajnosti, tako da bi ga trebali dobiti od DSV-a. Ako ima, onda on, ne mogu ni ja govoriti, ali ono što je, što sam vidio da se govori na portalima, to je otprilike to. Dakle, određenim, mislim da je pranje novca ili nešto tako. Dakle, priča se o stanovima, autima i tome slično, ništa drugo. To je vezano za ono što je u javnosti već iznosio? Mislim da da, mislim da da. Odnosno, spominje se i gospodin Mamić, pa ćemo vidjeti što će od toga biti. Na kraju krajeva to će doći odvjetnicima gospodina Vekića, da se, pa će onda to postati javno. Nije ništa izvan onoga, barem koliko sam uspio vidjeti što je već, što smo već imali prilike slušati od gospodina Mamića. Je li bilo razgovora o drugim sucima sa osječkog suda? Ne, dakle, DSV može jedino postupati po zahtjevu USKOK-a. Mi smo već u jednom slučaju odobrili skidanje imuniteta. U jednom slučaju sam čak i glasao protiv, jer mislim da nije bio zahtjev obrazložen. Na kraju to ispalo točno, jer je istražni sudac odbio zahtjev USKOK-a. U ovim drugim slučajima je prihvatio. Tako da je to slična praksa kao i u Saboru kod mandatno imunitetnog povjerenstva, jedino bez privole suca na kojega se odnosi, sjednica nije javna. I naravno, onda se ne može se to ni objaviti prije nego što dođe do tih akcija. Ovaj put niste bili protiv? Ne, ovaj put je zahtjev bio nešto obrazloženiji, iako mi on nakon ove presice njihove ne ulijevaju nešto pretjerano povjerenje, još uvijek taj minimum imaju, pa onda nisam a priori baš protiv svih njihovih zahtjeva. Okay.